i koji su bili motivi? Pa evo, poziv mog dugogodišnjeg kolege, prijatelja i kolege Alenka Bajera, da jednostavno kad me upoznao sa idejom da je takav turnir memorijalni, da okuplja toliko puno djece i vrlo brzo smo došli do ideje. Njegova ideja je bila da dođe Vedran kao rukometaš sa velikim iskustvom, osvajač medalja, i da je to jedan veliki mamac za djecu i motiv, i da jednostavno s druge strane i ja kao nekadašnji izbornik reprezentacije ženske, da jednostavno budemo gosti, ali prije svega Vedran da bude taj koji će omogućiti djeci da se uslikaju, da porazgovaraju, da postane pitanje. Evo, na moje zadovoljstvo danas smo tu. Vedran je naravno isto trenutka to djeluško prihvatio jer ima takvu filozofiju, nešto više što reći. Dobro, Vedrane, ali tebi što si došao i kao prvo dojmovi nakon života u Istanbulu, gdje si igrao za Bešiktaš, vrati se ovdje malo u sredinu i kako ti se da se čini i koliko smatraš važnost ovakvih turnira, pošto znamo da je financijska kriza i sve i teško se djeca dođu na treninge, a ovako nešto ipak nosi određenu težinu. Pa dobro, Istanbul to je bila jedna godina, ok, malo privlačiti grad, nije to praktički mjesto gdje sam ja dugo vremena živio, ja sam živio dugo vremena u Njemačkoj, gdje se ovakve stvari su obavezne, a kamoli da kad se vratim ja u svoju zemlju mi je i lijepo i mogu našim mladim dokumentašima nešto, barem reći, barem na našem jeziku ili neki savjet ili nešto, hvala Bogu da bi se uvijek trebali svi, ne samo ja, odazvati. Što se tiče takvih turnira, lijepo je to, ja imam djecu isto, znam koji i dječakinje i znam kako to funkcionira i da je jako dobro da ima što više. Što se tiče trenutne situacije u hrvatskom rukometu, danas je recimo da naši kadeti juniori i u ženskoj i u muškoj kategoriji nisu postigli neke rezultate koji su bili očekivani. Kako gledate na tu situaciju, što se može popraviti što se gleda tog aspekta? Mi imamo dobar rad u mlađim uzrasnim kategorijama, u Hrvatskoj se dosta dobro radi, recimo pogotovo, a i kod muških kod žena. Muški imaju Hrvatsku kadetsku ligu na nivou Hrvatske, turniri izvanredno, taj rad daje rezultate. Međutim, mislim da je problem i koji se sada sve više pojavljuje, da je problem kod nas prelaska iz kadeta u seniore, namjerno ću reći kadeta, jer se praktično izgubila kategorija juniora iz jednog razloga što su sve mlađi dečki i djevojke ulazili u seniorski rukomet, ali se pokazuje da to nije uvijek dobro i za vrhunski rukomet je malo onih koji mogu odmah iz kadeta ili kadetkinja preći u seniorski rukomet, i tu negdje trebamo tražiti rezultat, zašto se ovakvi rezultati pojavljuju koji nisu baš nama na naše zadovoljstvo, jer smo navikli da i u mlađim kategorijama osvajamo medalje, ali evo i ostali rade i ostali se dižu i ostali ulažu i studiozno rade, morat ćemo i mi malo studioznije pristupiti upravo tom prelasku iz mlađih kategorija u senior. Dobro, još jedno pitanje za vas. Nakon dugo godina rada u ženskom rukometu, od 2008. odlučili ste se prihvatiti posla u muškom rukometu, najprije kao sportskog direktora, a u zadnjih godina ali kao trenera. Kako je došlo do te odluke i kakve su paralele između muškog i ženskog rukometa? Što vam je bio izazov? Da bi se to možda moglo povezati, ja sam igrao do svoje 29. godine, a od svoje 17. godine sam počeo raditi kao trener. Kad sam pisao sportsko usmjerenje u srednjoj školi, poslije toga kinezološki fakultet, paralelno uz to igranje, a paralelno uz to od 17. godine sam radio s mlađim uzrasnim kategorijama, znači 12 godina sam radio sa muškim i sa ženskim mlađim kategorijama. Poslije toga prvi moji poslovi su bili u muškom rukometu u Osijeku, pa je onda taj ženski dio i evo zadnje, ovo je sad treća sezona kako sam trener. Ja osobno mislim da nema razlike, postoje specifičnosti, naravno da postoji specifičnost žena u smislu građe, u smislu nekih karakteristika, ali trenažni proces kao trenažni proces je isto, mislim da je bitan pristup. Osobno se dobro osjećam, osobno učim dan danas i mislim da je to što me drži, što me motivira i motiviran sam, imam izvanrednu ekipu, dečki izvanredno rade i izuzetno sam zadovoljan sa cijelom atmosferom. Predsjednika
koji nas prati, sponzora koji nas prati nakon one krize koja je bila prisutna kod svih, bilo i kod našeg glavnog sponzora. Evo sada ide to sve u dobrom pravcu i meni je stvarno zadovoljstvo i uživam u radu. Vedrane, malo na 15 godina u inozemstvu, vratio si se u Hrvatsku i sad reci, koja je tvoja uloga u nekog osim igrača, vjerojatno imaš ulogu kao nekog mentora, startu ekipe? Pa ne, meni je prvenstveno da ja igram, da ja svoju plaću zaradim, zašto sam došao prvenstveno u taj klub, a naravno da sam isto željan treneru pomoć prije svega u nekakvom, da, kao smo razgovarali na početku kad smo bili na razgovor prije potpisivanja ugovor, da što se tiče terena, da malo kad je frka u utakmici, da malo pomognem na neki način s nekim savjetima, da se smiri ta ekipa, jer opet to su mladi igrači kojima fali jedan mali komadić u toj da bi bili vrhunski i mislim da smo na dobrom putu da postanemo puno bolja ekipa i da igramo na još većem nivou, jer do sad smo u toj CH ligi odigrali stvarno dobre utakmice i pobjedili smo ono što smo morali pobijediti, a opet s ovim jakim svjetskim momčadima kao što su Vardar, kao što su Zagreb, smo stvarno pokazali da se možemo nositi s njima i mislim da je tu pokazatelj koliko smo dobro trenirali na pripremama i u biti kako se ta momčad slaže u budućnosti. Gospodine Kordi, što se tiče prošle sezone, ostvarili ste jako dobar rezultat, kako ste zadovoljni i koje su vaše ambicije u novoj tekućoj sezoni? Prošle godine smo ostvarili najbolji rezultat u povijesti rukometnog kluba Nexel. Znači, igramo prošle godine smo igrali i ove godine igramo na 4 fronta. Prošle godine je najbolji rezultat u Europskom kupu, plasman na Europsku ligu. Prije nas nije niko, znači 2 godine prije toga je uopće osnovana Europska liga. I nakon onih izlučne faze se plasira u ligu. To je bio jedan veliki rezultat za klub i veliki motiv za dalje rad. Pokazalo se da se može i na drugi način, stalno su nam spoticali zašto mi smo drugi, tu smo stalno u sjeni Zagreba i tako dalje, kad ćete vi njih napast, kad ćete ratovati s njima. 7 godina, ovo je 8 godina ja sam u klubu, 7 godina se borim upravo protiv toga, protiv bilo kakvih ratova, jer mislim da se u sportu ne ratuje, nego da se u sportu na terenu sportski želi pobijediti, rukometni klub želi pobijediti, želi biti dobar, ali evo ima i načina da se napravi i veliki rezultat i još veći u Europi. Ne mora se biti prvak, može se i biti drugi pa igrati Europsku ligu, može se i ove godine smo dobili pozivnicu za kvalifikacije za ligu prvaka. Pa na kraju je malo bila drugačija podjela, pa i nismo, ali ja očekujem ako budemo imali dobar rezultat ove godine da ćemo na godinu dobiti sigurno pozivnicu, ako ne i neki sistem ulaska. Tako da postoji način kako to napraviti. Bili smo ponovno drugi, u kupu smo igrali finale koje do tada nismo igrali, nikada u domaćem kupu. U CH ligi smo prvi put bili na Final Sixu, znači visoko smo digli letvicu na sva 4 fronta. Ove godine želimo to što je bolje moguće ponoviti, isti su nam ciljevi, ali onaj sportski cilj, meni osobno i drago mi je da ekipa na to reagira sve više i više, znači želim da svake godine klub u svakom segmentu barem za nekoliko stupnjeva napreduje, da ne budu to veliki skokovi, jer obično ako je veliki skok onda to tako i pada, ali da mi onako korak po korak svake godine rastemo, dosta smo tako radili, evo zadnje 2-3 godine ja sam izuzetno zadovoljan i mislim da možemo u tom pravcu i nastaviti. Nakon utakmice u Skoplju izjavili ste da će se mnogi poskliznuti na Nexeu, pogotovo u Našicama. Eto, protiv Tatrana se to nije desilo, malo je falilo i sutra je na redu vjerojatno najjača utakmica u dosadašnjem dijelu sezone. Vesprem, o kojem treba pročiti riječi. Vesprem je uz dužno poštovanje svim ekipama koje su do sada gostovale u Našicama, neću reći na utakmicu u Osijeku. Znači, u Našicama Vesprem nikad nije bio, bile su vrhunske ekipe, ali takav izbor stvarno vrhunskih igrača, takav izbor imena nije još gostovao u Našicama, to će biti spektakl. Ja očekujem, pogotovo što je nedjelja, popodne rukometa u principu u to vrijeme nema. U regiji ja očekujem, evo i dosad se pokazuje kao veliki interes i mislim da će dvorana biti ispunjena do posljednjeg mjesta, da će biti izvanredan ambijent,
da će svi doći na svoje, da će vidjeti vrhunske igrače, a nadam se da ćemo mi sa svoje strane pružiti dobru partiju. Želja mi je samo da neki ja sam slušao, pročito je izjavu Ote Barića, komentar Dinama i Bajana da mu je žao da je Dinamo napravio u takvim velikim utakmicama, se događa da je napravio nekoliko svojih grešaka koje su dale lagodniju situaciju protivniku. To se često događa jer te velike ekipe te natjeraju na forsirane greške i onda to ispadne prema van malo lošije, ali upravo oni tako igraju i onda te isforsiraju kroz nekoliko grešaka, odvoje se, imaju jednu veliku moć, imaju snagu, ali mi imamo svoj cilj. Želimo vidjeti gdje smo u takvoj utakmici, želimo tražiti neku svoju poziciju u nekom vremenskom intervalu, a vidjet ćemo na samom terenu kako će to izgledati, jer mislim da će biti dobar ambijent i da kogod dođe da neće poželiti. Vedrana je danas, može se reći, predigra vašem dvoboju, odnosno glavni dvoboj večeras svoj Zagreb i Vesprem. Imate li možda neko organizirano gledanje utakmice kako bi uočili može biti na slabosti i... Mi smo svoje već ugledali ovaj tjedan što nas interesira, zajedno s trenerom, naravno da ćemo svi gledati to. Sad kako će biti, ja mislim, ako hoćete čuti moje mišljenje, ja mislim da će pobijediti Vesprem. Zašto? Zato što su jedna od kandidata za osvajanje Lige prvaka. Mislim da Zagreb još nije na tom nivou, da su tu sad odskaču, Kielce, u ovom trenutku Kielce, Vardar, Vesprem i eventualno Pariz. Barcelona je malo u slaboj formi, možda se digne i Kiel je isto jako loši. Tako da ove godine mislim da Vesprem ima velike šanse da napokon svoju Ligu prvaka, zato što stvarno je najbolji nosi. Misliš li možda da je moguće da se Vesprem malo iskušaju večeras pa da sutra... Pa dobro, imaju oni 30 igrača, mislim da će oni ostali igrači, ako će sigurno će igrati u drugčijem sastavu, jer imaju putovanje poslije do nas, ili će ići u noći, ili sutra jutro, tako da neće oni igrati u 100% sastavu, sad ne znam koliko će se izmoriti, koliko će ih isključiti ovi u Zagrebu, ali pa sigurno da ćemo se boriti sutra, pa ćemo vidjeti što će biti. Jesi li se možda čuo s nekim od bivših reprezentativnih suigrača ili sa suigračem iz Velenja i Gumerdbachom, Omirom Ilićem koji je tu pravi vođa te noći? Možda smo se čuo prošli tjedan. On je rekao da će doći ovdje u subotu, to znači sutra, danas na večer, ali nisam s ostalim, s Omirom sam prošao dugi niz godina zajedno i u Velenju i u Gumerdbachu i živjeli smo zajedno, tako da smo ostali. Da se praviti malo na reprezentativni rukomet, pred nama su utakmice što se tiče ženske reprezentacije gdje ste bili dugogodišnji trener u raznim kategorijama. Pred nama su utakmice sa Slovenijom kod kuće i sa Makedonijom u gostima. Vaše razmišljanje o tome možemo se domoći Švedske za iduću godinu? Gledajući protivnike, to bi trebali biti protivnici stvarno po mjeri i mislim da bi, bez obzira što je sad na neki način malo promjena i očekujem da će biti promjena po nekim najavama izbora i igračica, da će nešto ići malo pomlađivanje, ne drastično, ali osvježenje. Mislim da ne bi trebali imati nekakvih problema, imamo sustav, Goran je bio pomoćnik u reprezentaciji kad sam ja bio, znači u samom početku stvaranja ove nove mlade reprezentacije, kada je bilo totalno pomlađivanje, to je bilo 2000. godine, odnosno 2003. 2004. Nakon što smo s kadetkinjama bili u Turskoj četvrti, pa je onda praktično okosnica te reprezentacije bila u seniorskom rukometu. Ona je okosnica sad još uvijek cijelo vrijeme. Goran je u tome, Goran je i u Podravci i mislim da poznaje dobro situaciju i taj sustav igre da će dobiti rezultat, jer mislim da i Slovenija ni Makedonija nisu na tom nivou kojeg smo mi, da ne bi trebalo problema, nego da će nam to biti upravo jedan dobar zamah za sve ono što nas čeka i da se ozbiljnije malo uđe u jednu bolju analizu. Mislim da bi u Hrvatskoj trebalo napraviti barem dvije analize, jednu odlično ste akceptirali, onaj prvi problem sigurno postoji vezano za te mlađe kategorije, za prelazak iz mlađih kategorija u seniore i da sigurno postoji
problem ovaj koji je vezan za ženski rukomet. Nije mi jasno zašto niko ne pokrene nikakav okrugli stol, jer mislim da bi ima ljudi u Hrvatskoj koji bi imali šta za reći. Da li to trebaju pokrenuti novinari, da li to treba pokrenuti savez, ali 10-15 trenera kupiti na jednu hrpu uz adekvatne novinare koji poznaju situaciju. Mislim da bi se moglo kroz razgovor i mislim da treba što više razgovarati da se može doći do rješenja. I da je uvijek dobro razgovarati, da je uvijek dobro saslušati i drugu stranu i tako da, ali u konačnici mislim da su ovo protivnici koje mi možemo, neću reći bez problema, jer nikada nije dobro podcjenjivati i mislim da treba dobar pristup, ali s dobrim pristupom da mi ovo možemo proći, da možemo se pozitivati. A što se tiče muških, znamo da je imao novog izbornika, prvi put na velikom turniru, gospodina Babića, koji je bio vaš rival proteklog Final Sixa u Westernu, kada se porazio sa bjeloruskim Meškovom. Što mislite o tome, su vaše razmišljanja, očekivanja eura u siječnju iduće godine u Poljskoj? Babića poznam još iz perioda kad sam bio trener u kampu, kad je on bio klinac sa Čavarom, tom generacijom. Znam ga, poznajem ga sada i kao trenera, sam ga upoznao. Po meni mislim da je jedan veliki izazov i za njega i za hrvatski rukomet. Zanimljivo je to pitanje, ja bi, ne bježim od odgovora, ali mislim da bi Vedran mogao tu reći možda i više iz svog iskustva. Ja ću samo reći da je jedan veliki izazov za Babića i po mom nekom razmišljanju koje je bilo kada se birao izbornik, mislim da bi možda jedan tim drugačiji, jedna prelazna faza Serdarušić i Babić, da bi to bilo ovako malo bolje rješenje u ovoj nekoj prelaznoj fazi. Ali mislim da bi Vedran možda iznutra, da tako kažem, imao jedan bolji komentar te situacije. Evo, izvoli Vedran, da tebi je red. Puno si ti to dobro, ajde. Ne znam, moje mišljenje je isto, razgovarao sam ja i s trenerom i svim, u biti i sa svim tim igračima, malo sa tom starijom generacijom koji još uvijek igraju i tim dečkima koji ne igraju više. Moje mišljenje je da je ok, da treba biti nekih noviteta u toj našoj reprezentaciji, da je to neki mlađi val je ok, samo to što je trener rekao isto je možda da je nekog mentora ima sa strane koji će njemu, ipak je on nije dugo trener, odnosno nekako se profilirao u trenera koji je otišao van, koji je uspio i samim time se dokazao da bi on trebao biti pod navodnicima trener reprezentacije. On je to postao i sad jedino mene što zabrinjava je ta mlađa generacija malo koji je malo drugčije nego što smo naša generacija bila. Mi smo ipak izašli iz te jugoslavenske, balkanske škole rukometa gdje smo stasali sa tim starijim generacijom, gdje smo imali nekako drugčiju kulturu i treniranja i ponašanja. Ovo je nova generacija malo više senzibilna i na neki način taj Željko Babić pokušava taj nekakav moderni način vođenja rukometa koji u ove dve utakmice se nije pokazao po meni kroz odbranu da je dobar. Ne znam da li zbog toga ili oni mijenjaju cijeli sistem, to sam isto čuo. Sad kako će to biti u budućnosti, to niko ne zna jer je to sad sve friško. Ali moramo biti pažljivi jer ako nam se dogodi kiks u Poljskoj sad, mislim da će rukomet past na neke margine koje već dugo godina nije bio. Ja sam uslučio stvar, vrlo bitna je tu uloga Balića kojeg ovog trenutka još u stvari niko ne zna točno i ja očekujem taj potez i mislim da je snaga Željka Babića u jednom timu ovome kojem ima dosta toga se oslanja na Balića i mislim da je to taj upravo ključ ako će. Jer taj prelaz nekakav, sad smo spomenuli se, znači ne govorimo o nepoštivanju niti Vedran niti ja Babića kao Babića, ne govorimo o nevjerovanju, da pače, ali sigurno da će mu trebati na neki način pomoć, ako to bude bio Balić, može biti izvanredan. Misliš da Ivano, kako je bivši suigrač, spreman za tu koordinatora, pošto su svjedoci da, naši kadeti i juniori nisu ostvarili željen rezultat, odnosno juniori se uopće nisu plasirali u Brazil na svjetsko prvenstvo, dok su kadeti završili 14 i 24 ekipe u Rusiji. Misliš da on iz igračkih patika može uskočiti? Kaj to mislim, to svi se pitaju, a niko ne zna u biti koji je to posao.
Da, sad on znači ako će on doći kao koordinator, to ne zna ni on sam, ja sam s njim razgovarao, ne znam koji je njegov točno posao. A s druge strane, šta bi on trebao sad doći i sve će to, ne, to je sustavni, to što trener se više bavi s tim, ja to toliko nisam pratio, ali nekako mogu reći da taj sustavni rad u biti, ne znam, ili kroz te da ti dečki ne igraju, ili da se izgube poslije 18. godina i da je to najveći problem. A sad da će doći Ivano Balić pa da će reći, wow, ajde vi sad ćete vi biti prvi, ako on dođe na tribine ili ako on dođe u slačionicu. Ne, to je neki sustavni rad koji je veliko pitanje, veliki problem, pa ne znam da li u ženskom rukometu, ali ja mislim u muškom rukometu da je to, ne sam, pa mislim da ne, evo ja i sad prvi put igram svijetlu ligu, pa onda vidim malo, pa nema ni Srbija, ni Bosna, ni Makedonija, nekog igrača da se kaže da je on vrhunski igrač. To je sad pitanje na našim prostorima sa toliko talenata, toliko visokih dečki i toliko vitkih da ne možeš naći pravog igrača za vrhunski klub. To je veliko pitanje i to zbog čega se to dešava, to ne znam, to se mora točno taj neki stol napraviti, što je trener rekao, okrugli stol, da se dogovori koja će biti strategija i u Slavoniji, i u Istri, i u Dalmaciji. To je taj veći problem gdje bi Ivano mogao raditi, gdje bi se moglo napraviti neki koncept za taj rukometni savez. Sad kad si spomenuo već SEHA ligu, gospodine Koren misle da je SEHA liga pravo rješenje za klubove svojih prostora, kako smo svjesni da su ovdašnje lige se muče sa financijskim problemima, misle da je to pravo rješenje za rukometne klubove sa ovih prostora, odnosno zemalja koje sudjeluju u regionalnoj ligi? Mislim da je. SEHA liga je pokazala, iako nije bilo baš previše vjere u SEHA ligu jer je bilo neki pokušaja onih prethodnih godina, ali evo, kad je SEHA liga krenula, nek se od prve godine sudionik, prve 2 godine je bilo teško, izuzetno teško, mi to znamo, znači plaćali smo sami u trenucima kad je bila i onako udarni dio te krize svjetske, ali evo, pogotovo ulaskom Gazproma, dobila se jedna stabilnost, svake godine se ulaže sve više, uvjeti su fantastični, odnosno i s druge strane se postavljaju kriteriji po kojima se treba igrati i podiže se i gledanost i samim tim s nekim uvjetima koje traži Gazprom s druge strane koje osigurava. Prije svega odigravanje jakih utakmica i evidentno je da u svakoj republici da svugdje ima možda 2-3 kluba, nema više. I onda se jednostavno izgubi se ta kvaliteta. Ovdje se kvaliteta na neki način stavlja na hrpu, niz dobrih utakmica. SEHA liga će morati se suočiti s jednim drugim problemom, za sad je pokazala izvanredne rezultate. Sada mislim da će doći sljedeće veliko pitanje kako će se SEHA liga reagirati na sljedeće stvari, a to je sve veći i veći interes vrhunskih ekipa. Da li će se krenuti u taj dio stvarno vrhunskog rukometa, a onda će se izgubiti onaj prvi razlog je bio da se da igraju klubovi sa područja bivše Juge, plus ne znam neko koji je tu malo bliži. Ako bi se išlo sad čisto taj kvalitetni dio, jer ovdje je Motor Zaporožje recimo bio zainteresiran su poljski klubovi vrhunski za igranje ovdje, postoji interes slovenskih klubova koji bi bili znači tu će se tražiti da li će se ispadat, jer opet s druge strane ima jedna druga stvar koja mislim da će se morati napraviti kao što je to u Bundesligi, kao što je to neki način u Francuskoj ligi, da će se morati postaviti i, bez obzira što SEHA liga plaća određeni dio, ali da će se morati postaviti limit kluba koji sudjeluje, koji je to njegov minimum, da bi on svojim budžetom garantirao kvalitetu uvjeta rada, kvalitetu igračkog kadra, koji bi bio adekvatan ekipama koji su SEHA ligi. I još jedno da se samo malo vratim na Poljsku, igrao se godinu dana u Isli, kakvu atmosferu možemo očekivati u Poljskoj, kakvi su fanatici za rukomet? Pa ja ne znam da li se igra, evo ti možda znaš da se igra u Plocku ili se ne igra? U Plocku nisam siguran. Zato što je trebala biti jedna tribina, se trebala napraviti, oni imaju zid gdje po meni tamo je, opet zavisi u kojim dvoranama se igra u Plocku, a ne znam ni gdje će igrati poljska reprezentacija. Oni imaju u Varšavi velike dvorane, a to će vjerovatno biti gledateljstvo kazališna publika ili gledatelji. Mislim da se u Varšavi čak i ne igra. Da, moguće da se igra u Kielcu, moguće da se igra u Plocku čak. Ako se igra u Plocku, oni imaju jako dobre navijače, gdje će biti stvarno vatro, ne znam uopće ni gdje Hrvatska igra, u kojem gradu. U Katovicu. Dobro, to ne znam kakva je dvorana, ali naravno, oni su, dakle, što se tiče navijanja, još uvijek iscrčani i sve i za rukomet, i za odbojku, i za košarku, imaju jako dobre navijače. Mislim da i blizu je Hrvatska, recimo, ajde da se može stići s autom, i mislim da ćemo mi kao Hrvatska, bez obzira, vjerovatno
to Katovice imaju organizirano gdje će naši navijači moći doći i mislim da će biti sigurno dobro. Ok, hvala vam na intervju i hvala što ste došli još jednom. Hvala. Isto pitanja.